Hvala svima koji pratite ove naše podcaste i svima vama koji pomažete ovaj naš rad i ovu našu produkciju. Evo, dragi prijatelji, sada ćemo odvjetnik Davorin Karačić i ja proći pitanja pretplatnika Patreona, pa će nam Davorin odgovoriti na vaša pitanja. Idemo po redu. Evo ovako, pitanja gledatelju, što koči da suverenizam u Hrvatskoj uzme još veći zamah? Hrvati. Mi smo sebi sama, najveća kočnica. Nikad nama niko drugi nije bio problem nego mi Hrvati sami. Jedan dio hrvatskog naroda je tijekom svih ovih godina, stotina godina, stvorio nekakvu prirodnu i genetsku privrženost gospodaru. I vlastitu afirmaciju i probitak tražio ne među svom narodu, nego služenju onom koji je, neću reći, podčinio, ali u odnosu na kojeg je hrvatski narod subordiniran. Vi ste imali ljudi koji su jednostavno svoj osobni prosperitet temeljili na tome da će biti Mađaroni, da će biti Sara, da će biti Orinaši, Jugoslaveni, komunisti. Može se, ali treba raditi s ljudima, treba im objašnjavati, treba ih podučavati. Znanje je najbitnije. Što očekujemo od našeg iseljeništva osim njihovih financijskih pošiljki? Pa ja bih rađe volio da se to iseljeništvo vrati u Hrvatsku komplet. Kad kažem vrati, to je opet malo kolokvijalan izlaz, jer većina ti ljudi se nemaju gdje vratiti, jer su uglavnom i rođeni u inozemstvu. Međutim, ljudi rođeni na zapadu su naučili seliti se radi posla, radi traženja boljih prilika. Nisu baš kao mi ovdje u Hrvatskoj, koji jednom kad se uhvati posla nada se da će tamo raditi do penzije, ili ako se rodi u jednom gradu, a bit ću bezobrazan pa reći, a nije manji grad pa je druga opcija Zagreb, ljudi se vrlo, vrlo teško sele. Međutim, vani se ljudi lagano sele. Stvoriti zemlju u kojoj će mogućnosti poslovanja izjednačiti ih pak s mogućnošću uživanja. Ja mislim da je Hrvatska najbolja zemlja za uživati. Nigdje ne možeš toliko pojest, popiti i odmorit se koliko u Hrvatskoj. Dakle, stvoriti uvjete da ljudi dođu, da on se više ne mora vratiti tamo gdje se rodio, nego doći u zemlju koju osjeća svojom, jer su tu njegovi korijeni, a ima priliku za dobar život i prosperitet. Kako ujediniti Hrvate, dakle, u ovoj modernoj Europi, Hrvate u Hrvatskoj, a i Hrvate izvan općenito Hrvatske? Ljude ujedinjuju ih teške situacije, solidarnost. Što više, koliko god ružno zvučilo, što više teških situacija, ljudi će biti povezani između sebe. Zajednički neprijatelj je uvijek kohezivno sredstvo na jednoj strani. Naravno, zajednički neprijatelj to ne mora biti neka država ili neki narod, ali nekakav težak problem kojim smo uspjeli doskočiti samo ako se svi udružimo. Hoće li se, s obzirom na ovu nevolju koja nas zadesila, hrvatski narod barem malo opametiti i pobuniti protiv demagogija i bacanja milijuna kuna na takozvane nevladine organizacije kad ovo krizno vrijeme završi, jer se pokazalo da je sav taj novac besmislen? Odgovorit ću doslovno. Na doslovno pitanje ću odgovoriti hoće, bar malo. Malkite. Hoće. Ajmo dalje što gledatelji pitaju. Kaže, s obzirom na vaš, odnosno tvoj odnos sa Bad Blue Boysima, imaš li nekakve informacije o situaciji u Dinamu, otkazi trenerskom osoblju i natezanje s Bjelicom? Nisam previše pratio, ali... Pravno tumačenje neko postoji to. Pa gledajte, ugovori se moraju ispoštovati. Ako netko ima sklopljen ugovor, a nema neke klauzule koja bi mu omogućavala drugoj strani da uskrati dužna plaćanja, u tom slučaju ne može jedna strana vlastitom voljom, svojom odlukom uskratiti drugome, odnosno umanjiti svoju obvezu. Ipak jedna stvar mi je tu malo zanimljivija. Korona se dogodila u proljeće.
Dinamo kad radi, otprilike kad sklapate ugovore, ugovore sklapate procjenjujući svoje poslovne mogućnosti, mogućnosti zarade i tijek kretanja budućeg zbivanja koji će imati utjecaja na vaš, na vaš novčanik, odnosno na vaš račun. Dinamo sve što u privredi u ljeto i na jesen. Prvi put se dogodilo prošle godine da je nešto utržio i na, i u zimu, odnosno u, u idućoj godini kad je izborio to slavno europsko proljeće. Međutim, Dinamo kad barata s novcima, onda zna da u razdoblju proljeća nema Europe, nema europskih utakmica, nema prihoda, a osim utakmice s Hajdukom, sve ostale utakmice su gubitak što se tiče same cijene održavanja športskog natjecanja. Tako da nisam siguran da je baš ova epidemija toliko izbacila sam Dinamo iz kolosijeka da će ostati u nekom manjku tako da skrati igrače. Ja mislim da bi bilo puno bolje, ok, nek Dinamo isplati igračima onoliko koliko su potpisali ugovor, a igrači sami mogu skupiti na kamaru određenu svotu novca od tih svojih plaća, pa učiniti nešto korisno s njim. Kupiti nekakav respirator, donirati za obnovu nečega, a mogu i sami onda reći, evo sad ne znam, za čistačice u klubu ili koga. Pa da, vidite, ja sam nevezan, baš me to zasmetalo kad sam vidio ovaj, da je Mamić, evo, dakle, taj Bijelica je konačno se pojavio jedan trener koji je uspio nešto napraviti, ne, i sad nisam stručak, ne mogu ocjenjivati, ali tu je rezultat, ja uvijek gledam taj rezultat, dakle, oni nešto postigli, sad, sad nije taj čovjek onda nešto vrijedno, 10-15 godina Dinamo mijenja trenere ko ovaj, čarape ne bili konačno napipao koji je taj pravi koji zna, može, hoće. Ne? I sad evo taj se pojavi i sad stvar tu pukne koliko je on tamo objavljena i neka svota, neke njegove plaće. To pa to mi po tome ispada da zarađuje oko 1,5 milijuna eura godišnje. Da. Međutim, kvalitetan i dobar trener košta i više. Naravno da vi možete dobiti nekakve trenerčiće i za 5 puta manje novaca koji će biti sretan ko kralj što je dobio priliku se uđibiti za, za par sto tisuća eura, ali kad pogledate koliko su trenerske plaće u nekakvim većim evropskim klubovima, to su višestruko veće. Uostalom, nije bitno koliko je neko plaćen, nego koliko u privredi za onog subjekta koji ga plaća. Ako je Bijelica uspio svojim radom i znanjem podignu Dinamo na višu razinu koju je Dinamo omogućila da zaradi još više u to doba, ne smatram da je to nekakav prevelik novac. Da. Ko će razumjeti tu logiku, zašto, kako, u čemu je tu stvar, da li je tu, da li je tu financijska logika, da li je tu sukob nekih... Ne znam, ne idem toliko duboko. Sujeta, možda postoji neki poremećaj koji se zove, ono, naš potreba smjenjivanja ili nešto tako, ne? Nije nemoguće. Nije... Smjenjivati voli onaj ko želi dokazivati svoju moć, koji želi reći, evo ja vladam tvojom glavom. Danas jesi, sutra nisi, jer sam ja to tako odlučio. Imate jako puno napoleonskih tipova koji misle da su neprevladane veličine. Nezamjenjivi. Da. Evo, gledatelj, pita, smije li nas policija zaustaviti bez razloga u našim općinama ili gradu i pitati gdje idemo? Naime, policijski sat još nije na snazi. Smije ona, ali nisi mu dužan odgovoriti. Odgovoriti šta, pa, gdje dakle, idem? Policajac uvijek smije u obavljanju svojih dužnosti ukoliko smatra da je potreba preveniranja počinjenja kaznenog djela, potrage za, za počinitelje, za sumnjivim ljudima. Naravno da ima pravo za ostale čovjeke reći, čekaj malo, di se kreće, šta se zbiva, pa to uvesti. Ali, to je sve. Iz čistog razloga je reći da, zašto ti sad hodaš, ne znam, od točke A do točke B, to je, mislim, bespredmetno. To kao prvo neće niti raditi i kao drugo nemate što pitati. A i možeš mu odgovoriti, idem. Iskorištavam svoje ustavno pravo na slobodu kretanja. Ako nemate protiv mene nikakvu indiciju da bi počinio kakav prekršaj ili kazneno djelo, onda vi nastavite svojim poslom, a ja nastavljam dalje konzumirati svoje ustavno pravo slobodnog kretanja. Dobro. Do kada smije po zakonu trajati pandemija? Ovo ću ono pitati. Kakva je razlika? Kad smije trajati pandemija po zakonu? Do kada smije trajati? Do kad smije trajati? Pa dok se, kakva je... dok virus to ne zvuči tako. Kakva je razlika između ratnog stanja i pandemije? U ratu se puca, u pandemiji se obolijeva. To ma znaju i mala djeca, zar ne?
Kako ali vjerojatno je on mislio kakva je u pravnom smislu razlika što država sve može poduzeti u slučaju ratnog stanja ili pandemije. Mislim da hrvatsko zakonodavstvo ne radi razliku u svemu tome, nego to sve podvodi pod određena vremena krize, nestabilnosti, posebno teških događaja, stanja, koja opravdava zahvat u određena ljudska prava, ali opet ne može se taj zahvat vršiti s obzirom na naciju, vjeru i tako te stvari. Dakle, mislim da nema nekakvog... ne postoje zakonski opis gdje će reći u ratnom stanju ovakvu epidemiju ovakvu i da tu dolazi do razlike. Znači zapravo ista situacija. Skoro pa ista, ovisno o samim sadržajnim okolnostima koju kao takve opisuju, država prilagođava svoje djelovanje. Kako? Pa i u tom smislu ograničavanja, onemogućavanja konzumacije određenih ustavnih prava na nekom mjestu u nekom vremenu, jel? Pita gledatelj, kako organizirati izbore ako u rujnu još uvijek budemo u karanteni? Nikako. Ili ćemo bolesni na izbore? To je sad pitanje za vlast, ne za mene. Ja doista ne znam, kad dođe vrijeme izbora, na koji način će to vlast organizirati. Da. Kako smo rekli, ovo je situacija koja nije imala presedana do sada i mi zapravo svi učimo nešto novo. Ispitujemo sami sebe u novim okolnostima i praktički na nekom novom terenu po sistemu pogreške i uspjeha prilagođavamo svoje ponašanje za budućnost. Biti će zanimljivo vidjeti kako će biti. Biće u svakom slučaju zanimljivo, to si dobro rekao. Pa možda ne bude dobro, ali će biti zanimljivo. Da. A još dodatno pitanje koje se na ovo nastavlja. Kako organizirati predizbornu promidžbu prije izbora, kako svim sudionicima izbornog procesa osigurati jednake mogućnosti. Sad zamisli kako kampanju voditi iz kuće. To ne bi bila ravnopravna kampanja. Tako da, ne znam, preteška pitanja. Da. Ali dobra pitanja. Da. Pa gledajte, to su one situacije kada možemo sad dva dana razgovarati kako bi se to vodilo, na koji način, koji je najbolje, ali tek kad dođe taj trenutak, otprilike najbolje razmišljamo, najbrže razmišljamo i najbolje prilagođavamo svoje ponašanje. Evo je još jedno logično pitanje. Što ako se ne provedu izbori zbog pandemije u rujnu? Ne. Što ako i ne bude? Ne, ne razmišljamo o tom. Da. Je li onda predsjednik preuzimao, ima ovlasti da produljuje se rok parlamenta? Ne znaš. Dobro, jer mislim da vidim da tu dosta se zaziva to neko izvanredno stanje i tko je onda ne bi odgovorat, ja baš tko je vlast i tako dalje. Izvanredno stanje. Bilo je već više nikako, tih nekih inicijativa. Nikako, jednom kad se navikne društvo na izvanredna stanja i na korištenje određenih represivnih mehanizama, vlast to poželi svaki put da, sve više i više zbog sve manjeg i manjeg razloga. Pogledajte Srbiju. Vučić kaže nema više ni spisom van. Ja mislim da frajer, dakle, valjda u 100 godina se nije dogodio srpski državnik da je takav pik zibner u nekakvom ljudskom smislu, on je jazavac, a da je dobio takve ovlasti i moći. Nije njemu lako, znate, za vrijeme rata i on bio Šešeljev po trčku. Dok su drugi ginuli, on je za njim trčkarao, izvještavao, bio u nekoj promidžbi ili tako tome. Dakle, gdje god grmilo, njega nije bilo blizu. E sad, kad je došao neke zrele godine, kad se polako približava starost, a on za sebe misli da je frajerčina, e sad on napokon osjeća, evo, kao pravi državnik, a pravi državnik se koristi najdramatičnijim i najradikalnijim mjerama. Ja mislim da uopće ovo nije potrebno što on radi u Srbiji, nego on sebi time daje na važnosti. Da, ljubi kinesku zastavu. To je bilo zanimljivo. Pita gledateljica, zašto nas manjine nadglasavaju i kome je to u interesu? Jesmo li uopće država? E sad ne znam na što gospođa misli kad kaže manjine nadglasavaju. Kako? Treba bi nekakav primjer, šta znači nadglasavaju? Pa dobro, možda je njihov utjecaj u parlamentarnoj većini, a možda u nekim incidentnim situacijama gdje dobe u javnosti puno više pozornosti nego pa gledajte, ako većinski narod. Ja tvrdim da je većina medija otprilike
stvorena, organizirana i vođena od ljudi koji i nemaju baš nekakav afinitet prema ovoj državi, niti njezinom narodu, niti njezinim simbolima. I kad god dođe u nekakav konflikt pojedinac ili skupina sa nekim koji bi se mogao povezati sa hrvatskom državom, narodom, nacijom, simbolikom, naravno da u tom trenutku svakom od ovih medija koji su stvoreni i vođeni na način kako sam opisao, paše nešto što će donositi minuse Hrvatskoj. I zato će uvijek naglašavati takve događaje. Vi ste vidjeli onaj incident tamo pored Knina ljetos, gledanje one nekakve utakmice, pa kad su neki torcidaši došli pa kao napravili scenu. Tjedan dana izvještaja samo o tome. Imali ste dojam kao da se radi o nekakvoj krvavoj tuči u Bronxu gdje su padale glave na kraju, kad malo pogledate interijer, ništa ni da je previše oštećeno, ni baš da je pukla nekom neka kost. Dakle, nije se dogodilo ništa strašno. Ali je za određene medije bilo silno divno pisati o tome kako zločinački Hrvati napadaju Srbe. Jer jednostavno žele konfrontaciju Hrvatske države s određenim skupinama, pojedincima, strukturama koja bi mogla imati minus prema Hrvatskoj. Da, sjećam se toga. No dobro. Davorine, hvala ti lijepo na gostovanju. Marko, hvala tebi na pozivu. Vremenu koji si nam poklonio. Dragi prijatelji, evo, to je sve što se tiče pitanja odgovora. Vidimo se ponovo za manje od 48 sati. E, sad mi možeš dati čašu.